srca Isusova iz Slavonskog Broda. Danas ću vam uprizoriti jedan fragment iz Evanđelja pod naslovom Probuđenje Blažene Djevice Marije i Elizabeti. Danas na blagdan Svetoga Josipa u ovoj prekrasnoj kapelici Svetog Josipa, kada nas pohode relikvije Svete Terezije Avilske, mi ćemo prikazati vam jedno drugo pohođenje gdje se prikazuje i Sveti Josip, pa pogledajte i vidite kako smo mi doživjeli to evanđelje i kako smo ga ulasili. Kćeri, uzmi koju jabuku. Hvala, majko. Majko, ovih dana sam razmišljala o našoj rođakinji Elizabeti. Skoro je se približilo vrijeme da rodi. Sigurno je teško. A nije više ni tako mlada. Trebala bi imati nekoga da je pomogne u tim danima. A majko, Zaharija jadnik, njem je već mjesecima, a i kako da je on pomogne? Znam, kćeri, nije joj lako. Stvarno bi joj dobro došla još koja ženska ruka. Sirota. Majko, a što misliš, bi li ja mogla poći? Majko, biti joj u pomoći bar dok se ne porodi. O, dijete moje, pa kako bi ti otišla do Anotata, čak u gorje Ljudino? Pa do tamo ima bar 3-4 dana hoda, a ne možeš putovati sama. Otac tvoj i ja više nismo za tako daleki put. Majko, danas sam razgovarala sa Josipom, svojim zaručnikom. K njemu je danas stigla neka njegova rodbina. Putuju u gorje Ljudino i prolaze upravo pored Zaharine kuće. S njima bih mogla putovati, ne bi sama, ni pošto. Ne znam, dijete. Valja pitati oca što on o svemu tome misli. Pa i sama znaš da bez njegova dopuštenja ne možeš poći. Pravo si, majko. Pitat ćemo oca. Kakve to velike brige muče vas dvije? Da se nije kako zlo dogodilo? Ma ne, nije. Marija mi je upravo kazala kako bi voljela otići k Elizabeti. K Elizabeti? Da, Elizabeti, da joj bude na pomoć dok ne rodi. A i sam znaš kako je s njom i Zaharijom. On je stvarno nije odeš od pomoći. A i ona sirota prvi puta rađa. Pa još i u tim godinama. O neka joj se Jahve smiluje. Čeri moja, a kako si ti zamislila doći do tamo? To je dugi, težak put, vrlo opasan. Rimski vojnici su po putevima danju, razbojnici noću. To nije put za tebe. A oče moj dobri, pa ja se ne bi usudila otići sama na jedan tako daleki i neizvjestan put. Josip, moj zaručnik, danas mi reče da su sinoć k njemu prispjeli neki njegovi rođaci. Oče putuju u gorje Ljudino i prolaze upravo pored Zaharine kuće. S njima bih mogla poći. Ne bi sama ni pošto. I opet samo ako mi ti to dopustiš. Dobro, idi nađi Josipa i dovedi ga. Hvala, oče. Ženo, ovo naše dijete kao da ništa drugo ne radi, nego samo smišlja kako bi nekome nešto pomoglo. Gledam je, ne prođe dan da nekoga ne utješi, zagrli,
pomogne, da li riječima ili djelom. Gospodin je uistinu bio milostiv kad nam ju je dao. Da, stvarno smo blagoslovljeni. Ali da ide na takav put sama, s nepoznatim ljudima, vidjet ćemo što će Josip reći. Blagoslovljeno ime Jahvino. U Sve vijeke vjekova. Kaži Joakime. Josipe, sine, Marija je izrazila želju da bi pošla posjetiti našu rođakinju Elizabetu. I znaš da je ona uskoro da će roditi. Ali to je dug i težak i jako opasan put. Bojim se za nju. Reče da su tebi u Nazarete dospjeli neki tvoji rođaci koji su na putu koji vodi upravo do gorja Judinog. Reci mi, kakvi su to ljudi? Oče Joakime, Marija mi se povjerila da bi željela pomoći Elizabeti. Spomenuh joj na to da moji rođaci idu upravo tim putem. Ma to su časni i ispravni ljudi, pa ne boj se Joakime. Pa da nisu takvi, ne bi ja to Mariji ni rekao. Pustio bih da odu svojim putem. No, evo još su rođaci u očevoj kući i čekaju na tvoj odgovor. Vidim ja da ste vi to već sve fino razmotrili i smislili. Pa dobro, neka bude. Marija, možeš ići. Hvala, oče. Idem ja onda po svoju rodinu. Dobri moj oče, daj mi svoje blagoslov, kako bi gospodin bio nadamnom cijeli putem po tvojom blagoslovu. O Jahve, blagoslovi i čuvaj ovo moje dijete na putu. Pogled svoje svrni i anđela svoga pošalji, da ide pred njom i štiti je od svakoga zla. Hvala, oče. Majko, nemoj plakati, pročiši to brzo. Oče Joakime, evo moje rodbine. Pa ne boj se Joakime, pogledaj moje rođake. Pa ti se ne boje ni Rimljana ni razbojnika, jedino gospodina. Čuvajte mi moje dijete, moju Mariju. Ma ne boj se Joakime, ma čuvat ćemo tvoju Mariju kada naša vlastita kćer. Djeco, čeka nas dug i težak put. Zato krenimo s Božjom pomoću. Marija, Da vas gospodin prati. idemo. Oče, Bogom. O, jadno moje dijete. Ne žalosti se, bit će sve u redu. Pođimo i mi. Sine Jahove, gdje ti pogledaj bolje vidiš? Nije li ono Zaharina kuća ta u blizini? Oče, eno Zaharine kuće i neko sjedi ispred nje. Marija, čeri, upravo se dogodilo kako obećali smo tvome ocu. Dovedo smo te živu i zdravu Zahari i tvojoj rođakinji Elizabeti. Zbogom pošla čeri. Hvala vam, dobri ljudi. Gospod vas blagoslovio i bio vam na pomoći u putu. A mi, djeco moja, krenimo dalje da stignemo još prije noći.
ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje. Da otkuda meni dođe majka gospodina mojega. Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas tvoga pozdrava, zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će joj se ispuniti što je obećano od gospodina. Veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Odsad će me evo svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci s prijestolja uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, bogate otpusti prazne, prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. O koje li radosti danas mome domu, kojeg li blagoslova. Narode Božji! Prije više od 2000 godina Marija je došla Elizabeti u njezinoj velikoj potrebi. Nije odustala unatoč poteškoćama, nego je pohitila u gorje i obradovala svoju rođakinju. Otvorite i vi vrata svoga srca Mariji i njezinom sinu, kao što je to učinila Elizabeta. Ona će svojom majčinskom ljubavlju prepoznati sve vaše potrebe i neće dopustiti da u svojim nevoljama ostanete sami. Vama i vašim obiteljima uvijek će biti zagovornica i pomoćnica. I uvijek će dovesti svoga sina sa sobom. Gdje je Marija, tu je i Krist. Kraljevske obitelji Davida, ali je živio u skromnom zaboravu kao stolar, dok ga Bog nije podigao na najvišu ulogu ikad povjerenu jednom čovjeku, odabirući ga za supruga djevice Marije, djevičanskog oca i čuvara Isusa, Sina Božjega. Iznad svega bio je vjeran i poslušan Božjim poticajima. Biblija nije zabilježila za nas nijednu riječ koju je izgovorio. No ono što Evanđelje pokazuje je da je Josip bio vršitelj Božje volje. Uvijek je bio u pokretu činiti Božju zapovjed. Buđen je iz sna na putu prema Betlehemu za popis stanovništva, bježeći u Egipat s Marijom i maloga Isusa pred Herodom i njegovim ubilačkim namjerama, te opet putuje natrag u Nazaret na Božju zapovjed nakon što je Herod umro. To su važni događaji, no ništa nije zabilježeno od Josipa s obzirom na govor. Čak i u životu svete obitelji, pisci Evanđelja nisu smatrali da je potrebno dati uvid o životu u Nazaretu. Jedini pokazatelj koji imamo da je Josip bio cijenjen i poznat u svome mjestu je dio u Evanđelju gdje su mještani tražili izvor Isusove moći. Odakle ovomu ta mudrost i te čudesne sile? Nije li ovo drvodjeljiv sin? Slava koju Bog daje svojim svetima na nebu odgovara svetosti života kojeg su provodili na zemlji. Za razumjeti svetosti Josipa, dosta je shvatiti što kaže Evanđelje. Josip, muž njezin, jer je bio pravedan. Pravedan u Bibliji znači da je posjedovao sve kreposti, jer kada nekome nedostaje jedna krepost, ne može se reći da je pravedan.
Svetog Josipa naziva pravednim kada je bio izabran za Marina zaručnika. Ako je samo jedna Marina riječ bila dovoljna da posveti Ivana Krstitelja i ispuni duhom svetim Elizabetu, do vrhunca svetosti se tek uspjela duša Svetog Josipa, koji je živio tolike godine uz Djevicu Mariju, milosti punu. Koji rast u krepostima i zaslugama možemo pretpostaviti da je Josip zaslužio živeći tolike godine s Isusom, služeći ga, hraneći i pomažući mu na ovoj zemlji. Bog koji obećava nagradu samo za čašu hladne vode, koja se dadne u njegovo ime siromahu, koliku je tek slavu u nebu udjelio Svetom Josipu, koji ga je spasio iz Herodovih ruku, priskrbljivao mu sve potrebno za život i odgajao ga. Ako dakle nebeska nagrada odgovara zaslugama u životu, shvaćamo kolika je slava Josipova u nebu. Sveti Augustin uspoređuje svece sa zvijezdama, a Svetog Josipa sa suncem. Pobožnost Svetog Josipu bila je osobito draga Svetoj Tereziji Avinskoj. Ona njemu pripisuje svoje čudesno ozdravljenje. Kad je živjela u samostanu utjelovljenja u Avili, bila je pogođena bolešću koja je ostavila napola mrtvu. Molila se s pouzdanjem Svetom Josipu i njezine molitve bile su uslišane. Paraliza je bila izliječena, a ona je bila u stanju ponovno hodati, iako joj je zdravlje uvijek bilo narušeno i krhko nakon toga. Nakon toga događaja uzima Svetog Josipa za svog duhovnog zaštitnika. Sljedeći citat preuzet iz autobiografije pokazuje interes njezine pobožnosti prema Svetom Josipu. Ja sam pak uzela za zagovornika i gospodara Svetog Josipa i njemu sam se usrdno preporučila. Jasno sam vidjela iz ove nevolje i iz drugih još većih u vezi s čašću i duševnom pogibelji, da me je ovaj otac i moj gospodar izvukao s više dobra nego što sam ja od njega znala tražiti. Ne sjećam se do sada da sam ga išta molila što bi on propustio učiniti. Začuđujuća su stvar one velike milosti koje mi je Bog udjelio posredstvom ovoga blaženog sveca. Kakvih me je samo opasnosti oslobodio i tjelesnih i duševnih. Čini mi se da je drugim svecima Gospodin dao milost da priteknu u jednoj nevolji, a ovome slavnom svecu, imam iskustva, da pritekne u svima. Gospodin nam hoće pokazati sljedeće. Kako je Svetom Josipu bio podložan na zemlji, budući da ga je zvao ocem, a bio mu je hranitelj, mogao mu je zapovijedati i na nebu, te on čini što god od njega traži. To su doživjele, također iz iskustva, još neke druge osobe kojima sam govorila da se preporuče njemu, a puno je i onih koje doživljavaju ovu istinu iznova gajeći pobožnost prema njemu. Htjela bih privoljeti sve da gaje pobožnost prema ovome slavnom svecu zbog velika iskustva koje imam s dobrima što ih postiže od Boga. Nisam upoznala osobu koja bi u istinu gajala pobožnost prema njemu i obavljala posebne službe, a da ne bih vidjela kako je uznapredovala u kreposti.
i jako koristi dušama to što se njemu preporučuju. Čini mi se da ima nekoliko godina, kako od njega svake godine tražim nešto i to uvijek biva ispunjeno. Ako je molba malo iskrivljena, on je ispravljen za moje veće dobro. Jedino molim za ljubav Božju da to kuša onaj ko mi ne bude vjerovao, pa će iz iskustva vidjeti kako je veliko dobro preporučivati se ovome slavnom patrijarhu i gajiti pobožnost prema njemu. Osobito su mu osobe od molitve uvijek morale biti naklonjene, jer ne znam kako se može misliti na kraljicu Anđela za onog vremena kada je toliko prošla s djetetom Isusom, a da se ne bi zahvaljivalo svetom Josipu na svem dobru kojem im je pomogao. Tko ne nađe učitelja koji bi ga naučio molitvi, neka uzme ovoga slavnog sveca za učitelja i neće zastraniti na putu. Devetnica svetom Josipu iz karmelske tradicije. Slavni sveti Josipe, po živoj vjeri koju si očuvao u svim životnim kušnjama, izmoli nam od Boga da i mi ovo dragocjeno blago uvijek sačuvamo i po njemu živimo. Po svojem neograničenom pouzdanju u Boga učvrsti nam ufanje. Svoja skromna dobra djela sjedinjujemo s Isusovim zaslugama i ufamo se da ćemo po njegovoj milosti postići vječno spasenje. Po svojoj gorućoj ljubavi prema Bogu i bližnjemu, izmoli nam, sveti Josipe, milost da Boga ljubimo nadasve, a bližnjega kao sama sebe. Slavni sveti Josipe, po svojoj dubokoj poniznosti kojom si nase privukao sav nebeski blagoslov, molimo te, očuvaj nas od oholosti i daj da postignemo milosti poniznih. Po svojoj presjajnoj čistoći, radi koje si postao zaručnikom i zaštitnikom kraljice Djevica, molimo te, izmoli nam milost da ovu najljepšu krepost i starešku čistoću očuvamo vazda bez ljage. Po svojoj uzornoj pokornosti svetoj volji Gospodnjoj, izmoli nam, sveti Josipe, da i mi tražimo volju Božju u svom životu i odlučno je ispunimo. Po svojoj postojanoj strpljivosti, kojom si svladao sve teškoće života, izmoli nam potpuno odanost u volju Božju, da rado pretrpimo sve što nam šalje Bog. Sveti Josipe, ti si svoje srce potpuno predao u službu Isusa i Marije. Daj da i mi svoje srce oslobodimo od svake zemaljske privrženosti, koja bi sprečavala da budemo posve Božje vlasništvo. Tvoja duša prepuna je milosti, zato te zovemo pravednim. Izmoli nam od Boga da vazda živimo kršćanskim životom i da ga s tobom, Isusom i Marijom sveto završimo. Moli se za nas, sveti Josipe. Pomolimo se. Molimo te, Gospodine, da nam budu na pomoć zasluge zaručnika presvete Majke Tvoje, da zadobijemo njegovim zagovorom, što svojom slaboćom ne možemo postići, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Pozdravljam te, sveti Josipe, sliko Boga Oca. Pozdravljam te, sveti Josipe, iz Davidove loze, poopćime Sina Božjega. Pozdravljam te, sveti Josipe, hrame Duha Svetoga. Pozdravljam te, sveti Josipe, miljeniče presvetoga trojstva. Pozdravljam te, sveti Josipe,
vjerni suradniče velikog Božjeg plana spasenja. Pozdravljam te, Sveti Josipe, dostojni zaručniče Djevice Marije. Pozdravljam te, Sveti Josipe, oče svih vjernika. Pozdravljam te, Sveti Josipe, čuvaru svih koji su prigrlili vjeričanstvo. Pozdravljam te, Sveti Josipe, vjerno služitelju svete šutnje. Pozdravljam te, Sveti Josipe, ljubitelju svete poniznosti. Pozdravljam te, Sveti Josipe, uzore blagosti i strpljenja. Pozdravljam te, Sveti Josipe, zrcalo poniznosti i poslušnosti. Pozdravljam te, Sveti Josipe, blagosloveni među svim ljudima. Blagoslovljene oči koje su vidjele što si ti vidio. Blagoslovljene uši koje su slušale što si ti slušao. Blagoslovljene tvoje ruke koje su dodirivale riječ života. Blagoslovljeno tvoje krilo koje je držalo onoga koji sve uzdržava. Blagoslovljene tvoje grudi na kojima se slatko odmarao Sin Božji. Blagoslovljeno tvoje srce koje je gorjelo za njega najžarčom ljubavi. Svetoga. Amen. Milost Gospodina našeg Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom tvojim. Ova kapelica valjda još nešto ovako nije doživjela. Ovo je poseban dan. Dan kada slavimo Svetoga Josipa i kad se okupljamo oko njega svi oni koji ga štujemo, a to smo svi oni koji volimo Isusa. Dakle, već je tu prisutna velika ljubav. A danas su s nama još i moći Svete Terezije. One koja je na poseban način iskazivala svoju pobožnost i štovanje upravo prema Svetom Josipu i preko njega zapravo Isusu Kristu. Stoga u tom ozračju velike ljubavi i mi danas pristupamo ovom svetom sakramentu. Pristupamo ove Euharistiji u kojoj nam Gospodin želi ponuditi samoga sebe, da postane On naša snaga za ovaj život u kojemu vidimo kako nam nije lagan i kako se moramo puno boriti. I zato želimo to učiniti čista srca, primiti ovu Božju milost, stoga se pokajemo za svoje grijehe da bi dostojno proslavili ova sveta misna tajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Amen. Gospod
Slava Bogu na visini. Bože, Ti si odgovornosti svetog Josipa povirio svoga sina Isusa i njegovu majku Mariju. Udijeli svojoj crkvi da po njegovu zagovoru tajstvo spaselja vjerno čuva i vrši, sve do dana potpunog ostvarenja, po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane dođe Natanu ova Gospodnja riječ. Idi, reci mome sluzi Davidu. Ovako govori Gospodin. Kad se ispune tvoji dani i ti počneš od svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvog tijela i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. Ja ću njemu biti otac, a on meni sin. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo trajati do vijeka predamnom. Tvoje će prijestolje čvrsto stajati za svagda. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Tvojoj, Gospodine, pjevaću do vijeka.
svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, obećanje da će biti baštinik svijeta nije Abrahamu ili njegovu potomstvu dano na temelju nekog zakona, nego na temelju pravednosti vjere. Zato iz vjere da bude po milosti, te obećanje bude zajamčeno svemu potomstvu. Ne potomstvu samo po zakonu, nego i po vjeri Abrahama, koji je otac svih nas. Kao što je pisano, ocem mnoštva naroda ja te postavljam. Pred onim komu povjerova, pred Bogom koji oživljuje mrtve i ono što nije zove te bude. U nadi protiv svake nade povjerova Abraham da postane ocem naroda mnogih po onom što je rečeno. Toliko će biti tvoje potomstvo, zato mu se i uračuna u pravednost. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. A rođenje Isusa Krista bijaše ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego će se oni sastati, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin, pravedan, ne htjeli je izvrgnuti sramoti, nego smišljaše kako da je potajice otpusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukazao u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju, što je u njoj začeto doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Kad se Josip probudi od sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodnji. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Kada sam imao milost ovdje boraviti malo više od godinu dana, obično bih započeo propovijed obazirajući se na djecu koja su ovdje ispunjala ovaj prvi dio sa kutkom za dječji trenutak. A sad nema dječice. Zar nema dječice? A ne čuje se. Gdje ima? Ko ima djetešce? Ima neko djetešce? Ima djetešce. Evo, kutek, jedno naredno pitanje, naredno pitanje ću se pomoliti za tebe, to će biti nagrada, a pitanje bi glasilo, jer znaš možda što znači jamrati? Kako se ti smijete odrasli? Jamrati. To je, vidite, djeca s tim nemaju problema, njima to uopće ne treba. Međutim, nama je to, imamo veliki problema s time. Ništa, hvala ti lijepo. Onda, on mi je samo pokazao kako je Isus rekao, treba biti kao djeca. Vi budete li kao djeca, nećete ući u kraljevstvo nebesko, tako.
A po pitanju jamranja, izgleda da mi baš nismo kao ova naša djeca. Tako, mi volimo jamrati. I baš po tom pitanju, mislim, možemo puno toga naučiti od Svetoga Josipa, ali možda ne bi bilo loše, evo, ove prigode, ove zgode, kada osobito imamo prisutnost također na osobit način Svete Terezije s nama, da se upravo možda zadržimo na toj točki u kojoj nam Sveti Josip može biti uzor. Jer Bog daje sveca ne zato da bi se mi njima divili, nego zato da bi mi njih nasljedovali. A što nam može reći jedan svetac čija nijedna riječ nije zapisana u Svetom pismu? O Svetom Josipu nijedne riječi nemamo koju on izgovorio, da je ostala nam sačuvana i zapisana. Što će nam takav svetac reći? Možda je to upravo isto jedna velika poruka. Ako ništa ne govoriš, ne možeš ni jamrati, jel tako? No dobro, ali ovdje je stvar u drugome, a to je opet jedna sličnost velika sa Svetom Terezijom i s onim iskustvom koje ona imala sa svojim dragim Bogom. A to je da dragi Bog više od naših riječi traži naša naša djela, ono što činimo. Očito je da je Sveti Josip tako zaslužio biti i da ga je Bog odabrao za počiva svome sinu, zato što je bio čovjek od akcije, a ne čovjek od puno lijepih riječi od kojih na koncu bude malo ili ništa. Da budemo jasni, lijepe riječi su potrebne u životu. Jedna mala, lijepa riječ može preokrenuti cijeli dan, učiniti ga puno ljepšim i popraviti raspoloženje. Jako su važne naše riječi. Ali znate, riječi su, sad je čuješ, sad je prođe, zaboraviš, ali djela su ona koja ostaju. I djela potvrđuju da li ona riječ koja možda i nije izgovorena, glasno, sa zvukom, da li je ta riječ vjerodostojna. Djela to potvrđuju. I zato je očito i dragi Bog kad izabirao počiva za svoga sina, izabrao jednoga koji će potvrditi svoju ljubav djelima prema njegovome sinu i prema Mariji koja ga je imala roditi. A s druge pak strane znamo iz Terezinog iskustva da je isto u njezinom molitvom iskustvu puno puta dolazilo i Bog, dragi Bog, naglašavao djela ja hoću. Djela. Šta je korist? Znate kako u Evanđelju po Mateju piše na jednom mjestu, šta je korist od ovih koji govore Gospodine, pa mi smo s tobom zajedno jeli i pili, po našim si trgovima naučavao, pa mi smo zajedno bili na proslavi Svetog Josipa u Hrvatskom Leskovcu. A hoće reći, ne znam ko ste, odlazite vi zlotvori, koji činite zlo, koji činite loše stvari. Znači, ono po čemu ćemo biti suđeni neće biti po tome kako smo lijepo pričali, šta smo govorili, nego i po tome, dakle, prvenstveno po tome što smo radili. Međutim, u ovo pričanje spada i jamranje, a jamranje nas onemogućava za djelovanje. Znate, naime, što se događa u procesu jamranja ili quejarse? Lamentarse, ¿por qué yo? ¿Por qué no? To je, dakle, znate, javljanje, dakle, kada se žalimo i kada se tužimo i kada sami sebe sažaljevamo i kada tražimo da drugi nas sažaljevaju zbog stvari koje nam se teške, koje nam se događaju. Ne? O čemu onda razmišljamo? Razmišljamo o problemu koji nas tišti. Ali gubimo vrijeme. Zašto? Jer bi bilo koristije to vrijeme potrošiti da razmišljamo o rješenju toga problema. O tome kako izići iz te buke u kojoj se nalazimo. A ne u njoj sve dublje i dublje se natakati i onda potapati u njoj. Zato, dakle, javljanje nije korisno, oduzima nam vrijeme, oduzima nam energiju i fokusira nas na krivu stazu da stavlja. Ako pogledate sve ljude koji su postigli nekakav uspjeh u životu, sportaše, privrednike, ne govorim sad o lopovima i drugima, jer koji imaju svoj način kako mjere svoje uspjehe, ali ono mislim na iskreni, čestite, dakle, poštene ljude,
Ako razgovarate s njima, vidjet ćete da se oni u svom razgovoru, ako spominju poteškoće, spominju ih zato da bi ih nadišli, da bi s njima izišli na kraj. Pa makar i taj proces bio mučan, znate, puno je jednostavnije i lakše reći ja sam žrtva, svi me sažaljevati, morate me sažaljevati, morate imati samilosti prema meni, ja sam žrtva. To je puno lakše, znate, i ne morate onda zasukati rukave i nešto napraviti, nego razmišljati o tome, Bože dragi, kako izaći na kraj samo malo novaca, kako spojiti braću i sestri koji međusobno razgovaraju, kako položite taj ispit na koncu semestra i tako dalje. Znači, što je stvar? Sveti Josip našao se u jednoj neugodnoj situaciji. Našao se u situaciji da je osoba koju je volio bila trudna, a on s tim nije imao veze. To je jedna teška situacija. Što je Josip mogao napraviti? Mogao je govoriti, ajme meni šta, zašto baš meni, a bilo je tako dobro počelo, takve sam lijepe planove imao, ajme, kakva je korist od takvog razgovora? Ma vidiš ti kakva je ona, ko bi rekao za nju da ona je takva, a? Vidi, koja je korist od takve priče? Međutim, što je Josip radio? Josip je smišljao kako da je potajica otpusti, smišljao kako razriješiti tu situaciju, ne kako još dublje utonuti u to, nego kako si izići na kraj. I bio je spreman čak svoju kožu izložiti za to, da svi misle kako je Josip pokvarenjak, pobjegao je, a ostavio je Mariju sa djetetom tamo, sram ga bilo. Ali pokušao je dati neko rješenje. Tako isto i naša svetica Sveta Terezija u svom životu se susrela sa 1000 protivština i poteškoća, počevši od njezinog tjelesnog zdravlja, čuli ste i sami ako ste bili ovdje ranije, kako je bolovala od paraliza 8 mjeseci, 9 mjeseci, 3 godine se oporavljala od toga, svi su mislili da je i mrtva bila u svoje vrijeme. Poslije toga nikad je migrene nisu prolazile, stalno imala poteškoća zdravstvenih. Onda druge poteškoće. Pa ko je ta žena šta hoće stalno nešto propovijati, govoriti, neke druge podučavati, šta ono putuje okolo, pa šta ima putovati okolo? To bi bilo 16. stoljeće, znate, nije to ovo današnje vrijeme. Šta ona ima tamo, gdje ona to spava, s kim ona to spava po noći po tim gostincima i tako dalje. Puno je tih stvari koje je bilo, a onda te duhovne nauke i ta molitva i to, šta je sve to sumnjivo kod te žene? Pa zamislite kad je čak Nunci, najveći predstavnik crkve nazvao da je skitnica, da je nemirni duh, da je neposlušna i tvrdoglava. A onda je dakle se sa puno poteškoće živjela. A ne samo to, nego je i onome što je shvatila da je Božji plan s njom, to je bilo osnivanje i podupiranje te karmelske obnove i osnivanje novih samostana, bez kinte u džepu, kako će osnivati nove samostane. To je nesavladiv zadatak, ali nije razmišljala o tome, pa kako ću ja s njim izići na kraj. Nego je išla, zvala je ovog čovjeka, pitala onoga, kad izgleda što bi, ma i prije toga, stala bi pred presvetom, rekla, Isuse, ti si rekao da hoćeš to napraviti, te mi pokaži kako da to napravi. Tražila je izlaz, tražila je rješenje, baš kao i Sveti Josip. I možda je to zapravo i evo poruka koju bi bilo vrijedno zapamtiti od mnogih i silnih poruka koje Sveti Josip nam može dati, a to je dakle da se ne zadržavamo u onim mukama i problemima i da se u njima dakle, na neki način još više, da nas oni još više zarobljavaju. Nego da u svojim razmišljanjima, da u svojim molitvama, da u svojim razgovorima tražimo zajedničke putove kako doći do onoga što Bog od nas traži. Znate, javljanje se najčešće javlja onda kada nije sve po našem, onako kako bi mi htjeli. I tu je problem možda i razlika između nas i Svetoga Josipa i Svete Terezije. Mi istina molimo svaki dan Oče naš i u njemu molimo dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, neka bude tako i na zemlji. Zar ne bi voljeli da bude na zemlji raj? Zar ne bi voljeli da to, dragi Bog, uradi napokon onako kako treba biti, kako osjećamo u svom srcu, zašto nas je Bog stvorio?
Ali da bi bilo tako, onda moramo poštivati ono što je Bog rekao. Onda moramo slušati ono što on kaže. Kako će biti kralj ako ga niko ne sluša? To nije kralj i to nije njegovo kraljevstvo, kad svaki radi po svome. Evo, to je ono. Ako želimo biti, dakle, i mi nasljedovatelji Terezijini i Svetoga Josipa, u strpljivosti, u podnošenju teškoća, u nalaženju izlaza iz onih problema u kojima se nalazimo, tada trebamo i mi prihvatiti ovu temeljnu istinu. Ne može nam biti bolje ako ćemo tražiti samo svoju volju. Ne može nam biti bolje ako ćemo samo sebe uvijek stavljati na prvo mjesto. Ne može nam biti bolje ako mislim da sam ja najpametniji na ovom svijetu. Ne može biti bolje. Iz takvog stava, iz takvih raspoloženja javlja se jamranje, žalopojke i ostalo. A iz ovog drugoga stava, Bože, a što ti mi želiš poručiti sa tim događajem? Bože, što mi ti želiš, gdje me ti želiš uputiti, kako tebi mogu više poslužiti, što ti želiš ostvariti, pa i preko te patnje i preko te muke. Nakon Isusa Krista shvatili smo da nije svaki križ prokletstvo i sramota. Nakon primjera Isusa Krista shvatili smo da Bog po križu često puta izvodi spasenje u našim životima. Djeca se u boli rađaju, ali mama zaboravlja tu bol čim vidi dijete da je živo i zdravo. Znači, moramo prihvatiti nekakva svoja ograničenja koja kao stvorenje i ljudi, grešni ljudi na ovom svijetu imamo i trpimo i podnosimo nešto zasluženo, puno toga i nezasluženo, ali i prihvatiti onaj put spasenja koji nam Bog pokazuje da je jedini moguć u ovom svijetu. A često puta on vodi preko poteškoća, preko križeva koje nam je Bog dao. Stoga evo, nemojmo se obeshrabriti. Imamo puno razloga da bi mogli jamrati, ali ne želimo biti kao svi drugi. Želimo biti kršćani poput Svete Terezije, želimo biti poput Svetog Josipa. Ljudi koji će svojim djelima ne stvarati probleme, ne te probleme još više razvijati, nego koji će uz Božju pomoć pronalaziti rješenja za probleme u kojima se nalazimo. Želimo biti dio rješenja, a ne dio problema ove situacije u kojoj se nalazimo. I zato svoju volju želimo podložiti Božju. Zato svoj život želimo staviti na službu Bogu. Da Bog učini. Da Bog učini. Ali znate, evo, pitao me moj subrat, kad smo dolazili s autom ovamo, kaže, hoću li ja onda voziti, kaže on. Ja kažem, ne, ja ću voziti. Kako je teško upravljač od auta dati nekome drugome da te vozi. A kamo li ne svoj život? Razumijete? I zato mi takvi jadni i mali kakvi jesmo, dolazimo ovdje pred ovaj oltar, da nam Bog da snage, da mu se možemo predati. Iako je to naše predanje i nesavršeno i možda samo u želji, ali da makar malo više napredujemo u tom predanju, u tom povjerenju, u njegovu dobrotu i ljubav i na koncu da će sve dobro završiti. Oni koji su to doista u životu i učinili, nisu se pokajali. Sveti Pavao je tako, osvrćući se da svoj život napisao, da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube. Sveta Terezija, kad je pisala knjigu svih života, rekla je, ma ja pišem o milostima koje sam primila od Gospodina. Shvatili su ti ljudi koliki je to dar kad se staviš na službu Gospodinu i kako zapravo ta velika djela koja kasnije proiziđu kao tih 18 samostana Svete Terezije, kao i taj mali naš Krist Spasitelj i ostalo, nisu moja zasluga, nego je to moja suradnja omogućila dragom Bogu da On se pokaže velikim, dobrim i lijepim ovdje među ljudima. Stoga evo, ne bojimo se. Neka nam zagovor Svete Terezije i Svetoga Josipa pomognu da poput njih i mi postanemo otvoreni za Božje planove u svom životu. Da umijemo prepoznati u poteškoćama i križevima prigodu da budemo bolji ljudi, da bolje služimo Gospodinu, da iz te muke i boli izraste jedan bolji život, Božji život.
Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se. Gospodine, ljubitelju svih duša, Tvojoj zaštiti predajemo Svetu katoličku crkvu, Svetog Oca Franju, sve biskupe, svećenike, redovnike i redovnice. Po zagovoru Svetog Josipa brani ih od svih zala i okvira koji im svijet nameće, te ih učini svjedocima istine i milosrđa u današnjem svijetu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, Ti si za vrijeme svoga zemaljskoga života ljubio svoju obitelj i domovinu. Molimo Te za duhovnu i materijalnu obnovu naše domovine. Neka obitelji u našem narodu budu blagoslovljene ljubavlju, jasnoćom neprolaznih vrednota, vjernošću Božjim zakonima i svime potrebnim za život dostojan čovjeka. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Tvoj je život, Gospodine, bio povjeren brižnoj zaštiti Svetoga Josipa. Po njegovom zagovoru podaj da društveni zakoni štite i pomažu siromašne, nemoćne, obespravljene, bolesne i starije osobe. Podaj snagu i blagoslov svima koji se bore za zaštitu života od začeća do prirodne smrti. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, Sveti Josip se u potpunoj raspoloživosti srca stavio u službu Božjih nauma, u službi Tebi i Presvetoj Djevici. Oduševi mnoge mladiće i djevojke za radikalnost evanđelja koji će beskompromisno, vjerno, samozatajno, revno i sveto živjeti za Tebe i služiti bližnjima. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Obećao si, Gospodine, da ćeš se u svojoj providnosti pobrinuti za svakoga. Izručujemo Ti sve naše domove za nezbrinutu djecu u našoj družbi, naše dobročinitelje i cijeli karmel božanskog srca. Po zagovoru Svetoga Josipa udjeli nam sve potrebne milosti i pomozi svima nama da išaravamo ljubav Tvoga srca. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, koji si obećao vječni život onima koji vjeruju u Tebe, donosimo Tebi, jedinoj pravoj sigurnosti, umiruće i one koji su prešli s ovoga svijeta.
po zagovoru svetog Josipa, obdari ih milošću vječnog gledanja Tvoga lica, molimo te. Gospodine, usliši nas. Zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, i da Te osvetlovidim blaženoga Josipa doličnim pohvalama veličamo, blagostivljamo i slavimo. On je onaj pravednik koga si dao za zaručnika Bogorodici Djevici i onaj vjerni, mudri sluga koga si postavio nad svojom obitelji da umjesto oca čuva Tvoga jednorođenca, začeta po Duhu Svetom Isusa Krista, Gospodina našega. O njemu Tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti. Nebese i nebeske sile i blaženi serafi zajedničke klicanjem slave. Daj molimo s njima i naše glase primi dok pjevamo poniznim hvalospjevom. Slava
svome Sinu Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, sve mu daješ učiniti, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčevog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se Tim istim duhom posvetiti ove darove koje Ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Boga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi, razlovi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašću nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno Ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za Tebe, da zadobijemo baštinu s Tvojim odabranicima, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima Tvojim i slavnim mučenicima, sa svetim Josipom, sa svetom Terezijom Avilskom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod Tebe uvijek pomagati. Molimo Te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom, biskupom našim Josipom, njegovim pomoćnim biskupima, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja Tvojom milošću ovdje pred Tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, Ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u Tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti.
Čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekla svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj dajem. Molimo ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji i o vas da s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jednim drugima. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš pokrov moj, nego samo reci riječi ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Gospodine, svoju si obitelj obradovao blaženom svetog Josipa i nahranio sa svog oltara. Budi nam trajna zaštita i čuvaj darove koje si dao po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Hvala vam svima, hvala Hrvatskom Leskovcu, predvođenom sestrama karmeličankama Božanskog srca Isusova, na širokom i otvorenom srcu za sve nas koji smo ovdje došli i na otvorenom srcu za put svjetla. Evo, dosad put svjetla u Hrvatskoj bio je u Požegi, u Remetama, na Čretu, u Mariji Bistrici i evo sad u Hrvatskom Leskovcu. A iz Hrvatskog Leskovca smo napravili jedan blic odlazak na Pantovčak još danas. Sveta Terezija dotiče srca i tako treba biti. Sveta Terezija dovodi nas Svetom Josipu i Svetoj Mariji, najvjernijoj našoj odvjetnici, kraljici i uresu Karmela. Program koji je iza nas svjedoči nam o snazi Terezine prisutnosti. Pozivam vas i na program koji je još pred nama. One koji mogu da pođu s nama sad i pješice sa svijećama na ovom putu svjetla do Brezovice. To je najbliži Karmel jednom drugom Karmelu na našim prostorima. Želimo ga povezati hodom, noseći Terezin štab i držeći u rukama svjetlo. Želimo da svjetlo obasjava naše odnose sada i uvijeke. U Brezovici sestre priređuju koncert, program ponovno sa slušanjem tekstova Svete Majke, ondje Svete moći ostaju tijekom cijele noći. Sutra, kako možete gledati na programu, da vam sad sve ne govorim, će biti opet predavanje, pobožnost, Euharistija, onda iza podneva odlazimo prema središtu grada, ondje na trgu Bana Jelačića priređuje se mala evangelizacija u organizaciji mladih, otamo pješice prema Remetama sa svečanim završetkom programa i u Brezovici i u Remetama Euharistiju će preslaviti biskup Bozajić. Njega ćemo, kako kažu sestre u Brezovici, pokarmeličaniti. Kad stignemo u Remete, križni put, poslije svete mise ponovno svjedočanstva, hodočasnika, scenski prikaz, svečana procesija, čašćenje svetih moći i onda izlaganje presvetog sakramenta u prisutnosti svetih moći do jutra. U subotu ujutro sa jednom jednostavnom Euharistijom završava se hrvatska etapa puta svjetla i naši hodočasnici odlaze u Portugal. Jako je intenzivno. Ja mislim da mi koji smo malo osjetili intenzitet događanja ovih dana možemo biti još zahvalniji našim gostima koji ovako već 5-6 mjeseci iz dana u dan žive, a u srcu čuvaju toliko strpljivosti i sveopće ljubavi da se to doista osjeti. Ja bih vas još pred sami blagoslov pozvao na jedan duhovni čin koji nije od malog značaja. A to je da se zajednički pomolimo i ostvarimo uvjete za postizanje potpunog oprosta. Nalazimo se u godini posvećenog života koje je Papa svim redovničkim crkvama i oratorijima udjelio tu povlasticu da kad se u njih dođe kao hodočasnik i kad se ostvare ostali redoviti uvjeti za postizanje potpunog oprosta, da se može uživati ta velika privilegija crkve. Potpuni oprost nam pomaže zahvatiti u blago crkve i upotpuniti milost od rješenja grijeha u svetoj ispovjedi s time što će se i onaj nered koji je nastao grijehom popraviti. Zahvaljujući milosti koja je u crkvi prisutna. Evo, iskoristimo to ne samo zbog godine posvećenog života, nego i zbog Terezijanske godine,
potpuni oprost papa je udjelio Prvoavelskoj biskupiji, onda ga je proširio, ne znamo formalno točno do kojih dimenzija, ali sa redovničkom godinom smo sigurni da ga postižemo. Znači, ako ovu svetu pričest odlučimo prikazati na nakanu Svetog Oca, tome dodamo molitve koje ćemo zajedno sad izmoliti. I ako u srcu imamo nakanu da raskrstimo sa svakim i najmanjim grijehom i grešnom vezanošću, možemo ga primijeniti na sebe ili na naše pokojne. Pa pomolimo se. Vjerujem u Boga, Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi s desne Boga Oca Svemogućega, od će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Uz nabrojano, evo je potrebno još biti ispovjeđen u rasponu od 8 dana prije ili poslije. Moja želja na koncu je da ona rana, ona pogođenost, sveta rana koju smo možda osjetili, ali ako nismo, neki ju sad osjetimo prisutnošću Svete Terezije, ostane živa u nama. Njezino srce bilo je ranjeno božanskom ljubavlju i ta rana ostala je i čak je vidljiva na zemljim ostacima njezina srca. Ta je rana kad Bog dotiče naš zemaljski život. Ali rana koja ne samo boli, nego koja uzrokuje užitak, koji, kako veli Terezija, čovjek ne bi ni zašto mijenjao. Pa vam evo, iskreno želim da postanete ranjeni, ili ako niste, da postanete ranjeni. Primimo blagoslov. Još bih htio samo zahvaliti hodočasnicima koji su došli iz daleka ovamo. Imamo također i velečasnoga Florijana sa svojom grupom hodočasnika iz Slavonskog Broda i također našeg padra Ivana, koja ste vjerojatno već upoznali, i našega, dakle, oca Dražena koji vodi organizirao hrvatski dio hodočašća. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.